Ova bića, visine 30 do 40 cm, obrasle su u smečkaste ili prošarane dlake poput one ohrčka, raznih oblika ušiju i nogu, djelomično obučeni u krpe koje su pokrali ljudima, uglavnom bucmasti. Žive na tavanu u skupini, a može se na njih naletjeti po noći pokraj povrtnjaka ili živice. Vjerovanje o bajkače je vrlo rašireno diljem sjeverne Hrvatske. Inspiracija za mog bajkača dolazi od mješavine psa, mačke i gremlina. Za svoj rad napravio sam muško biće iz slavenske mitologije zvano Mora. To je noćno biće koje se kreće po noći i proganja ljude u snovima. Moja prva asocijacija bila je Freddy Krueger iz poznatog horor filma Noćna mora u ulici Brijestova, tako da sam prste More napravio pod njegovoj rukavici. Tijekom čitanja o liku, shvatio sam da je Mora ženski lik, pa sam iz tog razloga na svom liku nacrtao motive s narodne nošnje i maramu. Moj crtež prikazuje mutanta pod imenom Bloodsucker, nakazu prirode nastalu zbog utjecaja radijacije nakon eksplozije nuklearne elektrane u Černobilu. Opako siše krv u skrikove, ima prirodnu sposobnost nevidljivosti, te lovi zalutale životinje i ljude. Rad prikazuje jednog Bloodsuckera među močvarnim šašovima pod okriljem mjesečeve svjetlosti. Za svoj rad interpretirala sam kugu na sljedeći način. Cijelu priču postavila sam u šumu zato što po jednoj priči nestaje u šumi te se u prvom planu nalazi drvo, a pokraj drveta put koji predstavlja kugin put kojem se mora proći i na kojem kuga očekuje. Na drvetu se nalazi ljuljačka na kojoj je kuga, ali ona je prikazana kao mlada djevojka kao što je opisano u pričama. U zadnjem planu, to jest nebu, nalazi se velika kosturska glava koja predstavlja smrt. Na radu možemo vidjeti liječnika kuge te iznad njega personifikaciju kuge. Naime, rad predstavlja činjenicu da su liječnici kuge često sami bili nosioci kuge te su im izgledi za preživljavanje bili jako mali zbog zaraze koja ih je izjedala. Nosili su kljunaste maske napunjene mirisnim biljem jer je tadašnje mišljenje bilo da su loši mirisi bili uzrok zaraze. To je legenda koju sam prikazala i obradila na matrici. Legenda prikazuje grad Karlovac, Radićevu ulicu, te tri vile koje su krenule proricati sudbinu tek rođenom djetetu. Ono što saznajemo o patuljku je to da su patuljci u visini jednog lakta, odraslom čovjeku otprilike do koljena. Crtež predstavlja patuljka koji se odmara u prirodi, a okružuju ga gljive koje su naravno veće od njega, a jedna kućica u bližoj daljini. Ta kućica predstavlja, to jest pridonosi idiličnom i normalnom životu patuljka u njegovoj okolini.
Rad sam napravila upravo na temelju kratke legende. U pozadini sam prikazala nebo i mjesec. Namjerno sam prikazala noć jer bi prema legendi vile utapale djecu ako bi kasno ostajale na rijeci. Mjesec sam također napravila simbolički s uplakanim licem. On predstavlja roditelje utopljene djece koje se nikad neće vratiti natrag svojim domovima. U rijeci vidimo kako na površinu izlazi odjeća utopljene djece, ali i dvije ruke kako tragaju za spasom dok ih vile lagano vuku u dubine kupe. Vilu sam prikazala u jednom vrlo tipičnom izdanju kako većina nas zamišlja vile. Namjerno sam se odlučila za takav prikaz zbog varljivosti lijepog izgleda. Moja glavna tema bila je legenda o Veroniki Desinić i njezinoj nesretnoj ljubavi. Legenda kaže da njezin duh i dalje luta starim dijelom grada, pogotovo tijekom dugih zimskih noći. Moje glavne inspiracije su priče o duhovima, ukletim mjestima i njihovim paranormalnim aktivnostima, te poneki romantični crtani filmovi koje gledam. Smatram da vodenjak ne može imati duge dlake i noge kao kod medvjeda, već ljuskice po cijelom tijelu s perajama i škrgama koje bi mu omogućile dulji boravak u rijeci Dravi. Moj rad predstavlja močvaru sa dva vodenjaka koji čekaju na sredini rijeke iduću žrtvu i spremaju se za napad. Vodenjaci su prekrivljeni ljuskama i na sebi imaju škrge i peraje, polako se izdižu iz rijeke gledajući gdje se nalazi iduća žrtva. Kada se Mihan nakon nekoliko dana oporavio od vražih napasti, došao je na Bistricu, zahvalio Mariji Bistričkoj i pod prisegom tamo svećeniku izjavio da je sve to bila istina i da ga je Marija Bistrička od vragova spasila. Scena koju sam prikazao na crtežu je scena kako Mihalj Bencetić bježi od vragova koji ga napadaju. Odabrao sam tu legendu prvenstveno zato što mi se sviđa ta povijesna činjenica da grad u kojem sam odrastao stoji na lubanjama i zato što je Karlovačka zvijezda jedna od povijesnih znamenitosti što se tiče turskih ratova. Moja ilustracija prikazuje Karlovačko središte na jednoj velikoj, napukloj lubanji koja je ispod grada pod zemljom. Uglavnom, prikazuje sadašnjost na površini, a krvavu prošlost pod zemljom kao da je zaboravljena, kao da je to samo legenda.
Ovim radom prikazala su staru legendu o divu na Kleku. Govori o starim vremenima kada se vjerovalo da su davno na zemlji živjeli bogovi i divovi. Bog Volog i div Kleka zaratili su se i Vologa je skamenio što objašnjava oblik planine Klek. Odabrala sam ovu priču jer me podsjeća na djetinjstvo kada sam bila fascinirana tom pričom. Ulaz u vrlovku sa strane kupe nazvan je Dorin, a oblikom podsjeća na konjsku glavu. Mene ova legenda inspirirao Dorot i to kako je zalutao u špilju, te sam na osnovu toga prikazao glavu konja, to jest Dorota, kao ulaz u špilju jer je u legendi Dorot zalutao u špilju. Uzela sam za rad hrvatsku legendu o Jurju i zmaju sa sedam glava. Sam naslov te priče privukao me. Legenda kaže kako se u jednom selu pojavio zmaj sa sedam glava koji bi svaki dan tražio mladu žrtvu ako narod želi živjeti u miru. Kad je Jure došao u selo, borio se sa zmajem sedam sati dok na kraju nije pobjedio. Sami zmaj sa sedam glava činio mi se kao savršena ideja za rad.